Napusti nas je za uvijek, Drago Tanasković, naš Drago, dragi Drago, svima mili Drago. Ne znamo kada, ne znamo ni kako, ni zašto. Možda nikada nećemo ni saznati. Nestao je tek tako. Iščezao. U svijetu bezbroj kamera i očiju koje se primijete i posmataju i gdje se sve zna, niko nije vidio trenutak kada je Drago nestao. Bio je tu i koračao kao što korača svaki dan i onda iščezao poput sjene u magli. Tražili smo te Drago, danima, ali te nismo našli. Nismo bili dovoljno brzi i dovoljno hitri, možda ni dovoljno precizni. Smrt je bila brža. Brža od potrage koja je kasnila. Brža od života koji si tako volio. Iznevjerili smo te, Drago. Iznevjerili smo te. Oprosti nam. Imao si samo 30 godina. I kako je to rekao Mitch Albom? Nema poštenja u životu i smrti. Da ima, nijedan dobar čovjek ne bi umro mlad. I zaista je u pravu Mić. Jer nema veće tragedije od one kada neko umre mlad, pa ga moraš duže pamtiti nego što si ga poznavao. Zbogom, Drago. Zbogom zauvijek. Bio si divan sin, sjajan brat i rođak i drug. Savršen komšija, za kojim tuguju cijeli tvoji staranići, od Vrela do Vrela, cijelo Čajniče. Nek ti Bog dušu pomiluje, nek Bog da snagu svima onima koji su te iskreno voljeli da nastave da žive. Za tebe, za uspomenu na tebe, za istinu koja će kad tad doći. Za onu zakletu raju, onu neba i zemlji. S Bogom. Počivaj miru, dobri Drago naš.